Jeste li čuli da su se pojavile suze na Isusovom kipu? Mnogi nisu vjerovali ono što vide svojim očima, bilo je svjedoka. Naime, posljednjih dana društvenim mrežama, YouTube-om i Facebookom kruže snimke suza s kipa Isusa. To je izazvalo brojne rasprave. To se prvi put dogodilo 8. prosinca 2022. godine oko 18.30 sati. Neki vjernici koji su se okupili ispred taverne Deli Anđeli kako bi molili za obitelj u teškoćama, primijetili su suze koje teku s lica kipa. Kažu prisutni da nije padala kiša. Taj čudesni događaj je ponovljen još 3 puta, a sve je dokumentirano videom. Jedna osoba iz grupe koja se molila rekla je: "Odjednom nas je jedna žena upozorila da iz očiju kipa Isusa teku suze. Približili smo se i bilo je tako," govori muški glas dok se u blizini čuju sirene hitne pomoći. "Naš apel za ovu potrebitu obitelj je prihvaćen. Ne možemo učiniti ništa osim reći hvala Isusu." Isusov kip je u rano jutro, utorak 13. prosinca 2022. odvezen s molitvenog mjesta na kojem se nalazi u pratnji od strane karabinjera. Odnijeli su ga u nadbiskupiju u Torinu, gdje će biti podvrgnut provjeri i izravno će ga analizirati biskup Monsignor Roberto Repole. Nakon što prođe kontrolu biskupije, pod pretpostavkom da se ne otkrije nikako ljudsko diranje, spis će proslijediti kongregaciji za nauk vjere Svete Stolice. Jasno je da žele razumjeti je li bilo kakvih trikova na kipu, ali i spriječiti širenje nepotvrđenih fenomena društvenim mrežama. Oni koji su ga vidjeli kako plače navodno 4 puta, uvjeravaju da su suze bile iskrene i prave, a fotografije i video osvanili su gotovo svim medijima u zemlji. Autor videa koji snima scenu plakanja Isusova kipa, kasnije objavljenog na YouTube-u i Facebooku, kaže da glava kipa nije mokra na dodir te uvjerava da nije čak ni smola koja je spadala sa stabla u parku. U novinama La Štampi dodaje se: "Prave suze su poruka za sve nas vjerne." Dakle, vremenom će se potvrditi jesu li suze autentične ili je varka. Crkva odlučno odbacuje svaku varku, a potvrđuje samo ono što ima veze sa istinom.